NFC ili Near Field Communication je sustav razmjene podataka između dva mobitela sličan Bluetoothu. On vam omogućuje razmjenu malih datoteka, linkova web stranica ili na primjer kontakta. Da biste ga aktivirali, kliknite na postavke, opcija više i klik na Android Beam, a NFC će se automatski uključiti. Ako želite razmijeniti broj nekog kontakta, otvorite taj kontakt i približite vaše uređaje jedno drugome. Ekran će se smanjiti, a sve što zatim trebate napraviti jest kliknuti na ekran i podaci kontakta će biti poslani na drugi mobitel. Da bi to funkcioniralo, NFC naravno mora biti uključen i na mobitelu koji prima podatke. Na isti način možete poslati link YouTube videa ili neke aplikacije. Kao što smo rekli, na ovaj način za sada možete razmijeniti samo male datoteke. Za slike ili glazbu i dalje radije koristite Bluetooth.